Eduard Petranović kaže, je li pojačao repertoar tetovaža? Možda Zelenskog na drugu ruku? Ne, pa rekli smo to. Ovaj, u tim A... promišljanjima, eventualna je, druga opcija je bio, mm -hmm. bio kao što sam i rekao, ali upravo samo radi ideologije. Isus uh, onaj... Ta, uh, njegov način razmišljanja o drugom ljudskom biću je mm -hmm. nešto što je po meni uh, vrijedno da se slijedi. A šta se poslije dogodilo sa, sa religijom i sa crkom, to mm -hmm. je priča za sebe. A način na koji se on odnosio prema drugom ljudskom biću i gdje je mm -hmm. njegove patnje svačio kao svoje je nešto što, što me vuče u tom smjeru.